Prvi na redu je gospodin zastupnik Dragutin Lesar. Izvolite. Hvala poštovani gospodine potpredsjedniče. Pitanje za predsjednicu Vlade. Gospođo predsjednice Vlade, u svakodnevnim svojim istupima ponavljate nulta tolerancija prema korupciji, borba protiv korupcije do zadnjeg daha i upućujete zahtjev, apel za pomoć u toj borbi. To se manje-više odnosi na ovu euro-kunsku korupciju, domaću ili uvoznu. Međutim, ja smatram da mi imamo u Hrvatskoj problem i sa političkom korupcijom, jer korupcija nije samo kada se nekome daje novac, a ona se očituje u tome da je gotovo nemoguće dobiti posao u javnom ili državnom sektoru diljem Hrvatske na najnižim nivoima od običnih radnih mjesta, a da se od kandidata ne traži potpisivanje stranačkih pristupnica. I ne samo HDZ-a, nego i drugih stranaka koalicije ili oni koji su lokalno ili regionalno na vlasti. O tome svakodnevno svjedoče ljudi koji se javljaju sa takvim iskustvima. Do sada nikada od vas nisam čuo ni jednu javnu izjavu protiv te političke korupcije. Neću sad govoriti o javnim poduzećima i kandidatima za uprave najnovijeme. Zato vas pitam zašto do sada niste i kada ćete javno i jasno zabraniti ovakvu političku korupciju u zapošljavanju ljudi u javnom i državnom sektoru. Naravno da se to odnosi, kad velim javnom, i na ono što je u vlasništvu ili osnivačkim pravima lokalna i regionalna samouprava u Hrvatskoj. Smatram da ta vrst političke korupcije podjednako nagriza temelje ustavnog poretka i jednakost građana pred Ustavom i zakonima. Predsjednica Vlade, gospođa Jadranka Kosor. Izvolite. Hvala vam lijepa gospodine potpredsjedniče, gospodine zastupniče. Slažem se s vama da se treba protiv korupcije bilo kojeg oblika, svakako i političke korupcije boriti, protiv političke korupcije boriti svim sredstvima. Mislim da me niste dobro čuli ili možda niste razumjeli ono što govorim vrlo često. Govorim upravo i o ovome o čemu vi govorite i što je suština vašega pitanja. Naime, spomenut ću vam samo jedan primjer. Dakle, ova Vlada je odlučila apsolutno depolitizirati primjerice nadzorne odbore državnih poduzeća, odnosno onih koji su u pretežitom vlasništvu države. I upravo na tragu te naše političke odluke mi smo, kao što vjerujem znate, zapravo taj posao u većini obavili. Dakle, raspisali smo natječaje za članove nadzornih odbora svih velikih javnih poduzeća, odnosno javnih poduzeća, ponavljam, u pretežitom vlasništvu države i taj proces je apsolutno pri kraju. Jedan od posljednjih je evo bio natječaj vezan za nadzorni odbor INA-e primjerice, a temeljni kriteriji za izbor članova nadzornih odbora su stručnost, apsolutno, svakako nikako politička podobnost, odnosno pripadnost bilo kojoj stranci. Ako se vi, kao što kažete, suočavate sa takvim primjerima i dobro je da ste evo istaknuli da imate i neke primjere iz života lokalne zajednice, ja vas molim da mi to osobno dostavite. Možemo o tome i porazgovarati. Što god imate, ja ću isto tako uložiti sav svoj i trud i napor i znanje, ali naravno i poziciju s koje i odgovaram na vaše pitanje, kako bismo to u svakom i pojedinačnom slučaju, ako ga ima, razriješili. Prva sam, ali svakako i moji kolege u Vladi i članovi i članice vladajuće koalicije koji nastoje evo ukloniti ono što vi zovete i politička korupcija, jer se sjećamo i isto tako vremena, vjerujem da se sjećate i vi, kad su doslovce kod promjene vlasti uklanjani i članovi upravnih vijeća vrtića primjerice ili bolnica, ali isto tako, dakle doslovce pometeni, ali isto tako primjerice i ergela. Dakle i evo ergele u Đakovu, evo tu je i potpredsjednik Sabora koji sjedi, koji je upravo na takav način bio uklonjen iz upravnog vijeća, odnosno iz jednoga tijela jedne ergele. Prema tome, slažem se s vama, treba učiniti sve. Ja ne upućujem apel za pomoć u borbi protiv korupcije,
nego poziv za suradnju, za sudjelovanje i hvala vam lijepa što se evo javljate i što želite sudjelovati u tom velikom i važnom poslu. Hvala vam lijepa. Hvala. Zastupnik Dragutin Lesar. Gospođo predsjednice, nisam zadovoljan odgovor jer ste vi rekli da ja ništa ne razumijem, a očito vi mene niste razumjeli. Govorio sam o ucjenjivanju ljudi za najobičnija zapošljavanja, a ne uprave javnih poduzeća koje ste tobože depolizirali. Govorim o radnoj egzistenciji svakog građanina koji se želi zaposliti u bilo kojem javnom sektoru, javnim poduzećima. Njih se ucjenjuju da moraju prije toga potpisati pristupnicu vladajućoj stranci. O tome sam vas pitao i o tome sam govorio. Nemojte žamorom, ništa nećete riješiti niti spriječiti jer ljudi su svjedoci toga. Ja ću vam, drage volje, kad od svakoga od njih dobijem suglasnost, poslati kandidate za otkaz koji su se tako jedino mogli zaposliti. Ako želite da ti ljudi dobe otkaz, dobit ćete taj popis. Samo dajte im onda garanciju. Ali očekivao sam od vas izjavu da sad odmah od svih zatražite da se više nikoga ne ucjenjuje da potpisuje pristupnicu HDZ-u. Tatjana Šimac-Bonačić, izvolite.